video zapis koji kruži internetom nastao je prije pune 3 godine, što jasno znači da nije snimljen u gradskoj upravi. Zašto je objavljen baš danas? Zašto ne prije pola godine ili prije godinu dana? Zašto ne za 20 ili 30 dana ili više od toga? Potpuno je jasno. Zato što danas govorimo o najvećoj aferi koja potresa cijelu Republiku Srpsku. Najvećoj aferi u posljednjih nekoliko godina i više od toga. I cilj je da se pažnja i fokus skrene sa te teme. Ovakvih ili sličnih šaljivih videozapisa ima svako od nas. I ovaj videozapis je nastao u krugu bliskih prijatelja. Ali eto, i poneki bliski prijatelj zna da služi režimu. I režim je svjestan koja opasnost mu prijeti lično od mene danas kao gradonačelnika Banja Luke. I ne bi me čudilo da ovakvih ličnih kvalifikacija i diskvalifikacija u narednom periodu bude mnogo, ali nas to ne plaši jer govorimo istinu, jer iza onog što radimo u potpunosti stojimo. Kada su objavili video zapis kako vozim trotinet, to je snimak koji je nastao prije 3,5 godine, ali se danas upotrebljava i kaže se da je danas nastao, što apsolutno nije istina. U ovom trenutku i dalje nema odgovora na jasne tvrdnje da firma koja više od 4 godine uvozi kiseonik u Republiku Srpsku nije registrovana za to, nije ovlaštena za to i da kiseonik koji se danas nalazi u Republici Srpskoj juče, prije 3 mjeseca, prije 5 mjeseci, prije godinu dana, nikada nije prošao ni prvu seriju kvaliteta, a trebao i drugu, i treću, i 303. i tako redom. Što jasno govori da je ovo najveći kriminal, najveći zločin, mogu reći, i otkad postoji Republika Srpska i na to apsolutno nemaju nikakav odgovor. Treba da se vratimo na fokus. A ja, ako sam ovim pogriješio prema bilo kome, izvinjavam se. Ali nisam. Niti mi bilo kakva namjera u tom pravcu. Jasno je da smo svi mi ljudi, imamo i slobodno vrijeme, imamo svoje greške i svoj privatni život. Ali kada radim svoj posao kao sada, kao gradonačelnik, radim ozbiljno, predano i posvećeno. Kao što imam pravo nekada u slobodno vrijeme i da se šalim i da plešem i da igram i da živim. Ali sada radim ozbiljno i stojim iza svake svoje riječi.